Kaže da su najljepše blagdanske dekoracije one koje napravite same. Ali što ako niste baš spretni s rukama i niste sigurni kako bi napravili te dekoracije? Ja sam Tobi Stapancirov i danas vam u novom obliku života donosim jednostavno digitalno rješenje za blagdanske dekoracije. Nastavite gledati. Naravno, sva inspiracija kao i uvijek kreće od dobrog nam starog YouTube-a. Na YouTube-u sam vam pronašli jedan odličan kanal koji se zove Crafty Panda, na kojem možete pronaći video s čak 23 blagdanske dekoracije. Unutar ovoga možete vidjeti točno kako da napravite ove dekoracije od nekih stvari koje imate doma, ali ne bi nikad razmišljali o njima kao dekorativnim elementima. Ovdje pričamo o plastičnim žlicama, pilates loptama, kanticama i svemu što možete još pronaći doma. A osim toga, ako želite više onako slikovno inspiraciju, pogledajte što vam nudi Pinterest. Na Pinterestu možete naći brdo inspiracije ovog tipa, pa tako i konkretne inspiracije za blagdanske ukrase. Kako je tehnologija postala dio naših života u potpunosti, tako vam ovdje donosimo priču o pametnim božićnim lampicama. Ove lampice stavite na vaš bor, upalite mobilnu aplikaciju i možete upravljati s njima, odnosno načinom na koji će svijetliti i bojama koje će svijetliti na njima. Siguran sam da nema bolje zabave za klince nego da im stavite lampice na bor i onda ih unutar same aplikacije mijenjate dok oni gledaju što se to s tim događa. Ako vam se ova uputa sviđa i želite pronaći još brdo mnogih, pa tako i kako napraviti svoje 3D printane božićne ukrase, pogledajte detalje u novom obliku života.